Dakle, da, objavljen je podatak o godišnjoj inflaciji u svibnju od 10,8%, što nemamo još te podatke za sve zemlje članice, vidimo eurozonu, de facto samo baltičke zemlje i neke pojedine, uključujući i od starih, poput Nizozemske, imaju dvoznamenkaste stope, doduše u slučaju nekih baltičkih zemalja stopa inflacije već probila i razinu 20%. Kako smo i prije nagovorili, dakle, iz mjeseca u mjesec, sigurno tijekom prve polovice godine, ćemo pratiti i vidjeti trendove daljnjeg i dodatnog ubrzavanja inflacije. To se događa od siječnja do danas, odnosno do svibnja, vidimo te trendove. Sad dalje, ostatak godine, drugu polovicu godine, zaista nije lako predviđati. Vidjeli ste sami da je između ostaloga i Europska središnja banka prije nekoliko dana reagirala i najavila povećanje referentnih kamatnih stopa za 0,25% bodova u srpnju, a isto tako rekla i najavila da će vrlo vjerojatno, gotovo sigurno, u rujnu ponovno ići sa dizanjem kamatnih stopa, međutim ostavila otvorenu mogućnost koliko će to povećanje biti, prije svega ovisno o razvoju situacije vis-a-vis inflacije. Dakle, to vam između ostaloga isto, odnosno nama svima, dovoljno govori koliko je dosta kompleksna situacija i teško, zaista je teško predviđati bilo kakve trendove, odnosno donositi nekakve jednoznačne odluke. A što će